Grobnica u kojoj je položeno tijelo gospodina Isusa je prazna. Treći dan nakon što je razapet, uskrsnuo je od mrtvih. On je živ. Želi ući u tvoj život. Isus je sam rekao: Ja sam uskrsnuće i život. Onaj koji vjeruje u mene, iako je umro, živjet će. Gotovo je 2000 godina prošlo otkako je Isus uskrsnuo. Ali i danas još uvijek živi kao najveći i najsnažniji utjecaj u svijetu. Ponosni državnici prošlih stoljeća su bili i nestali. Vladari, učitelji, znanstvenici, filozofi i teolozi su bili i nestali. Ali Isus još i danas živi. On je najjedinstvenija ličnost koja je ikad postojala. Njegovo rođenje je bilo jedinstveno. Biblija nam govori da ga je rodila djevica Marija. Njegov život je bio jedinstven. Njegov život je bio nadnaravan. Živio je svetim životom bez grijeha i stvarao veća čuda nego itko ikada živ. Njegova je poruka bila jedinstvena. Ponudio je ljubav, oproštenje i novi put života svima koji ga priznaju kao spasitelja i gospodina. Gdje god je stigla njegova poruka, dala je novi život, novu nadu i novi smisao življenja. Njegova smrt na križu bila je jedinstvena. Prije 2000 godina Bog svemira poslao je svog jedinog sina Isusa Krista da postane žrtva za grijehe svih ljudi. On je umro za tebe. Njegovo uskrsnuće je bilo jedinstveno. Tri dana poslije njegove smrti dogodio se najznačajniji događaj u povijesti. Isus je uskrsnuo od mrtvih. Njegovo rođenje, njegov život, njegova smrt i njegovo uskrsnuće dokazuju da je Isus upravo onaj kojim se i predstavljao, Božji sin, spasitelj cijelog čovečanstva. Taj isti Isus Krist živi i danas. On želi ući u tvoj život, oprostiti ti grijehe i dati snagu da živiš bogatim životom. Slušaj njegove riječi. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k Ocu osim po meni. Biblija kaže, jer svi su sagriješili i lišeni su Božje slave. Također kaže, jer je plaća za grijeh smrt, a dar Božji je život vječni u Isusu Kristu, našem gospodinu. Smrću Isusa plaćena je kazna za tvoj grijeh. Upravo sada on stoji spreman da uđe u tvoj život. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu. Da iskusiš njegovu ljubav i oproštenje i primiš život vječni, moraš ga primiti kao Božju žrtvu za svoje grijehe i pozvati ga da uđe u tvoj život putem vjere. Ako je to želja tvog srca, moli molitvu i vjeruj i Isus Krist će ući u tvoj život. Ovo je moguća molitva, ja ću je započeti. Gospodine Isuse, trebam te. Hvala ti što si umro na križu za moje grijehe. Otvaram vrata svog života i priznajem te za spasitelja i gospodina. Upravljaj mojim životom i učini me onakvom osobom kakvu ti želiš. Amen. Ako je to molitva koja izražava želju tvog srca, moli sada upravo tamo gdje jesi. Moli tiho za mnom, kako ponavljam rečenicu za rečenicom. Gospodine Isuse, trebam te. Hvala što si umro na križu za moje grijehe.
otvaram vrata svog života i priznajem te za svog spasitelja i gospodina. Upravljaj mojim životom i učini me onakvom osobom kakvu ti želiš. Amen. Sad, nakon što si izmolio ovu molitvu vjere i pozvao Isusa Krista u svoj život, možeš biti siguran da će to učiniti, jer je tako i obećao. Također možeš biti siguran da su tvoji grijesi oprošteni, da si Božje dijete i da imaš život vječni. Ako želiš iskusiti pun i bogat život koji je Isus obećao, svakodnevno pričaj s njim u molitvi. Otkri njegov divan plan za tvoj život, čitajući Bibliju, i sastaj se s ostalima koji ga vole i slijede. Napokon, zauvijek upamti njegova predivna obećanja. Nikada vas neću napustiti ili zaboraviti. Ja sam s vama uvijek, čak i do svršetka svijeta.